Kažu da je borba s vlašću u stvari borba protiv vjetrenjača. U ovom slučaju je to zaista tako. Ovo je tema tjedna. Na Vlašiću još uvijek nema skijaša, ali se okupljaju prosvjednici. Od Galice do Devečana prostire se jedna od najljepših planinarskih transverzala u Bosni i Hercegovini, na kojoj bi uskoro moglo biti 20 vjetroelektrana. O temi govore protivnici vjetroelektrana. Načelnik općine Travnik, koji je, pretpostavljate, apsolutno za. I resorni županijski ministar, koji je izdao čak 4 koncesije. Znači, na ovoj lokaciji je predviđeno od 60 pa čak i do 100 vjetrenjača da se gradi, što smo mi, znači, protiv ovog prirodnog bogatstva. No, svi potrebni dokumenti su izdani. Načelnik općine Travnik, Admir Hadžiemrić, poručuje. I ja sam za vjetroelektrane. A ako su za vjetroelektrane zapadne zemlje, ako su za vjetroelektrane industrijski razvijene zemlje, ako su za vjetroelektrane ekološki osvješćene zemlje, ako su za vjetroelektrane sve one zemlje za koje mi kažemo, kod nas na zapadu, kad ode neko i kaže bio je 5 dana, tamo i odmah je kod nas na zapadu, je to tako. Ako ne možete više proći ni jednim evropskim putem, a da ne vidite more vjetroelektrana ispod kojih pasu, krave, stoka, uzgaja se, bilje i ostalo, zašto imamo otpore prema svemu što je za nas novo? Ako gledamo interes pojedinaca koji su shvatili da je vjetroelektrana zato što ima ona 3 kraka, podsjeća i na propeler koji podsjeća na radioaktivnost, onda mislim da idemo u pogrešnom smjeru. Onima koji poznaju stvari, onako pozicionirani protest se čine smiješnim, malo iluzornim. Pa navest ćemo samo nekoliko par primjera i razloga. Vlašće je proglašeno nacionalno narodno dobro, znači kao park prirode. Što bi nam znači uništilo ovdje sve ovo bogatstvo, a posebno je velika opasnost za naše stočare koji žive od ovoga vlašća ovdje, gdje se ovdje tradicionalno radio i proizvodio vlaški sir. Znači, sad je negdje ima oko 20.000 ovaca na vlašću, gdje negdje oko 120 obitelji živi od ovoga vlašća. Samim gradnjom vjetrenjača uzrokalo se znači promjena klime, flore i faune na vlašću. Šta to sve znači? Znači, gradilo bi se negdje oko 100 km puteva, a sva ta voda od puteva krenula bi prema poznatim pakasnim stijenama gdje bi nastala erozija stijena. Dalje, uništile bi se ptice, šišmiši, najveća opasnost za šišmiše. Jedan šišmiš za noć pojede oko 2500 komaraca, znači on je prirodni regenerator okoline. Mi imamo sve te podatke, argumente, stručni ljudi koji ispituju taj vlašić, a samim ti, znači, gradnjom, prilikom gradnje ta ulja, sve od naumi, kakve su mašine u BH da bi spuštale ulje, i sad dio Travnika se napaja vodom sa vlašća, što je ispitivano, što ima dokumentno dokazano, gdje je fara bacana pokazala se na poznatoj plavoj vodi. A što bi Zenčanima bila velika opasnost, jer oni planiraju voditi u plavu vodu. Mogu vam samo reći koje ptice ovdje obitavaju. Imamo poznatu pticu Galca, po kojoj Galca dobila ime, koja je zaštićena. Ona je ptica selca koja se u jesen seli prema primorju. Ona se gnjezdi u pakasnim stijenama, to je najsjeverniji dio gnježdjenja u Europi. Ona se gnjezdi na negdje pola stepena. Imamo orlove, imamo i bjeloglavi sup koji su primijetili nedavno, jedna firma koja istražuje ptice, tu gdje se otkrio, to je vrlo rijetka ptica koja je uništena 60. godina trovanjem lisica. Protivnici vjetroelektrana upozoravaju na hidrauličko ulje za vrtnju rotora, koje se izbacuje u okoliš, pa je potrebno na površini izgraditi tonirane bazene, što kod nas nije praksa, jer predstavljaju velike troškove. Nadalje, za izgradnju vjetroelektrana potrebno je izgraditi odgovarajuću infrastrukturu, pristupne ceste, transformatorske stanice, postaviti elektrostupove, dalekovode, a svime time se uništava priroda i okoliš. Vjetroelektrane nisu potpuno bezazleni izvor energije, one destruktivno djeluju na tlo, podzemne vode, štete sustavu pitke vode te biljnom i životinskom svijetu, a najveća opasnost su za ptice. Ali načelnik objašnjava. To će dati mogućnost da razvijamo stočarstvo jer ćemo dovesti struju do njihovih katuna u kojima će moći da čuvaju ohlađeno mlijeko koje neće morati da ima bakterije ako je u laktofrizima sačuvano i ako proizvodimo onda kvalitetan i možemo brendirati sir i napraviti ostale sve one proizvode koje čini to stočarstvo modernim i zaštićenim brendom
ovog prostora. U svijetu se na izgradnju vjetroparkova gleda prilično restriktivno, te se pažljivo biraju lokacije za izgradnju. Upravo radi zaštite, Europska unija je donijela dvije direktive, kojom se njene članice obvezuju da zaštite vrijedna područja. A načelnik se ipak pita. Zašto ne smetaju na poljima Saksonije u Njemačkoj, a smetaju nama na planini Vlašić? Kao tamo na poljima Saksonije nema ni krava, ni ovaca, nema ni biljaka, ni životinja. Tamo može, kod nas ne može. Uvjerava nas da nema razloga za zabrinutost, kako za turizam, tako ni za stočarstvo i možda najvrijedniji brend sa ovog područja, vlašički sir, jer bi koliko god to nevjerojatno zvučalo, trebao biti još kvalitetniji. Šansu za razvoj, šansu za poticaj razvoju poljoprivrede, stočarstva, proizvodnje sira, brendiranja, davanje kvalitetnijeg proizvoda, kvalitetnijeg sira bez, uz mogućnost, dakle, kvalitetnog čuvanja mlijeka. Govorim o nus produktima, o komunikacijama koje će se na tom prostoru otvoriti. Nameće se logično pitanje. Ukoliko se neće ugroziti ovo područje koje očito zbog vjetra pogoduje radu vjetrenjača i proizvodnje energije, zašto se onda cijeli postupak krio, kako tvrde protivnici izgradnje? To je počelo još u 2012. godini. Ja znam da sam, saznao sam u 2014. da je općina Travnik izdala prethodnu suglasnost i to navedeno da su održane javne rasprave u mjesnim zajednicama. Ali vi radite u općini Travnik, jel to znači da se krilo i od vas? Krilo je se, naravno, ja živim u Paklarevu i ja znam većinom šta se događa, imam informacije, javna rasprava nije održana, iako je stanovništvo Paklareva 85% vlasnici zemlje na određenim lokacijama gdje se planiraju vjetrenjače napraviti. Javni rasprave se krile, kako bi ljudi, ne mogu se da se izradi, stari ljudi rekli. Nisu javne bile, to se radi tajno ispod žita. Trebalo se praviti po mjesnim zajednicama. Jednostavno su oni napravili neki zapisnik da je to urađeno po mjesnim zajednicama, gdje uopće nije bilo urađeno, jer ovo je sve privatno vlasništvo. Se god radi na Vlašiću, što se tiče vjetrenjača, sve se radi tajno. Znači, javna rasprava koja je održana nije po našem bila regularna, pošto je zakazana vrlo u kratkom roku. Znači. Gospodine Hadžemoviću, vi kao načelnik, ne znam koliko ste upoznati s tim da je javna rasprava zakazana 3 dana prije samog održavanja. Je li to točno? Znate li to? Ne znam i mislim da nije tačno. To možda opet neko rekao gore koji je stavio onaj znak da je radioaktivno. Dakle, da li su argumenti onih koji govore, ja sam načelnik općine i ono što ja kažem ima određenu težinu. Svako drugi ko organizuje bilo kakav skup, a ne nosi određenu težinu, možda govori šta god hoće i da stoji iza toga, ali to treba da potvrdi. Dakle, nije točno da javna rasprava bila nezakonita? Ne znam da li je bila nezakonita i ne vjerujem da je bila nezakonita i ne znam zašto bi to uopće se krilo? Stavovi građana i općinske vlasti su potpuno suprotni. Dok jedni tvrde da im se ne odgovara, drugi da ih se ništa nije ni pitalo. Jeste li se vi obraćali općinskim i županijskim vlastima? Obraćali smo se općini s dopisima 2 puta vladi kantona oko spominjanja nezakonite odluke, Ministarstvu gospodarstva oko ugovora o koncesiji, Ministarstvu federalnom, Ministarstvu okoliša, prije nego što su izdali okolišnu dozvolu, jer imamo peticiju vlasnika, imamo nezakonite, neodržane javne rasprave, da ministarstvo federalno koje je nadležno izdavanje okolišne dozvole uzme to u obzir. Međutim, to nije uzeto u obzir, čak smo tražili da nas uključe u postupak kad se donese odluka od ministarstva, bila pozitivna ili negativna, da možemo izjaviti žalbu, međutim i to nismo upoznati. Na ministarstvu sam ja tražio da pronađem te dozvole, da tražim bar onaj vanredni pravni lijek, međutim to se danas dan ne može otvoriti, to se krije, to se taji. Iz udruga su rekli da su se obraćali i općinskim i županijskim i federalnim vlastima. Jesu li oni to dokumentovali ili su samo rekli? Dobro, rekli su, možemo potražiti. Ja bi bio vrlo, vrlo, vrlo zadovoljan kada bi to što su rekli i dokumentovali. Jer obraćanje nije razgovor u kafani. Ministarstvo na svojoj stranci treba biti, imati javno sve izdate dokumente i treba biti transparentno, da je dostupno građanima i javnosti.
što sad u ovom momentu nije moguće. To nisu tačne informacije. Sve je bilo transparentno, javno, objavljivano u svim službenim novinama, na web stranicama vlade, ministarstva, u dnevnim novinama kad su raspisivani javni pozivi za prijavljivanje za koncesiju, kad je u pitanju Vlašći vjetropark. Općinsko vijeće u općini Travnik je također bilo upoznato, provelo svu potrebnu proceduru u skladu sa zakonom o lokalnoj samoupravi, zakonom o koncesijama našeg kantona, i apsolutno nije bilo nikakve vela tajne kad je u pitanju ovaj projekat. Ovo je projekat koji se radi gore već nekoliko godina. Godinama, no zemljoposjednike još uvijek nitko nije kontaktirao. Ima neka firma KNTLG Korčani Travnik, u stvari oni su neku ponudu dobili, u stvari poslali, dobili su koncesije, ali do danas dan niko nije pričao sa vlasnicima zemljišta. Našim zakonom o građenju, kantonalnim zakonom o građenju je predviđeno da prije bilo kakve izgradnje koja ne samo kad je u pitanju vjetropark na Vlašću, nego bilo koja druga izgradnja, moraju prije toga biti riješeni imovinsko-pravni odnosi. Znači, potencijalni investitori koji su dobili koncesije na tom području, ako žele da grade gore određene objekte iz oblasti vjetro, obnovljivih izbora vjetroenergije, oni će morati prethodno riješiti imovinsko-pravna pitanja na onim parcelama i na onim mjestima gdje su predviđena u koncesiji i u građevinskoj dozvoli postavljanja tih vjetrostubova. Tako da će njih vjerojatno onog momenta kad budu gore završene istraživanja, prikupljene sve potrebne dozvole, kontaktirati ove firme. Za sada je nejasno u čiju korist i na čiju štetu će završiti Vlašićka priča i hoće li uopće doći do izgradnje vjetroelektrana, jer suprotstavljene strane ostaju pri svome. Možda postoji neki drugi interes. Do sad se pokazao da je to obično lični interes. Ali treba ga jasno iskazati. Ako neko ima interes da dobije određena sredstva ili određenu infrastrukturu u okviru tog projekta, treba ga jasno iskazati, a ne na ovaj način pokušavati ucjenjivati. Da, investicijama na nekom drugom mjestu, ali ne ovdje gdje je stotnama godina i turizam, i stočarstvo, i nastambe, i objekti, i putevi, i vikend naselja. Hoće li načelnikova novčana ponuda biti glasnija od buke vjetroelektrana? I hoće li se protivnici okrenuti kako vjetar puše? Ostaje da vidimo. Gledali ste Temu tjedna.